Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo poznati doručak od samo dva jajeta. Spreman za 5 minuta. Odvojite bjelanjak od žumanjka. Bjelanjak dobro umutiti mikserom. Dodati malo soli i dva žumanjka. Mutilicom sve lagano promiješati. I smjesa za omlet je brzo spremna. U tavi lagano otopite 5 grama maslaca. Rasporedite smjesu za omlet i na najnižoj temperaturi lagano pečimo. Omlet poklopite oko 2 minute. Divno izgleda. Naš doručak je spreman. Prijatno i sve najbolje do idućeg videa. Ne zaboravite prijaviti se na kanal. Komentarisati i podijeliti recept sa prijateljima.